Znate li da naše lice odražava naše raspoloženje? Ali znate li i da je obratno? Naše lice može modelirati naše raspoloženje. Što vam se dogodi kada hodate ulicom pognute glave, tužnog pogleda? Nesretni. Što će se dogoditi? Hoće li vas neko pozdraviti ili će vas obići i pomisliti joj, mora da ima nekakav veliki problem, neću smetati. Ali ako hodate ulicom nasmiješeni, uzdignute glave, sretni, tada će vam ljudi prići, pozdraviti vas, pitati vas kako ste, šta ima. Ljudi vole vidjeti nasmijane osobe. Naš mozak našem licu šalje signale. Adekvatno našem raspoloženju ili svemu onome što nam se događalo, takav će biti i izraz našeg lica. Ako smo u brigama, ako smo bolesni, ako smo nesretni, i naše lice će biti nesretno. Zašto? Zato što se u našem mozgu stvaraju određeni medijatori, određene signali koji nama i našem tijelu i našem licu šalju signale kako smo raspoloženi i naše tijelo se tako ponaša i lice, ali i budemo ovako pognuti. Ali isto tako možemo to promijeniti. Kada smo nasmijani, tada naš mozak to registrira. Počinje mijenjati kemiju, počinje mijenjati signale i tada se i mi počinjemo osjećati bolje bez obzira na to kakvo nam je prethodno raspoloženje bilo. Želimo li promijeniti naše raspoloženje? Probajmo se nasmijati par puta, bez obzira kako smo raspoloženi, bez obzira kome u goste idemo. Probajte se nasmijati, stanite pred ogledalo. Nasmijte se. Napravite osmijeh. Jednom, 2 puta, 3 puta. I tada ćete vašem mozgu poslati signale da se osjećate dobro, da ste dobro raspoloženi i mozak će ponovno te signale vratiti vama i vi ćete se doista osjećati bolje. Naše raspoloženje ne utječe samo na nas, utječe i na ljude oko nas, na našu obitelj. Kada smo nasmijani, privlačimo pozitivne ljude, širimo dobro raspoloženje. Osmijeh je zarazan, ali na pozitivan način. I na taj način ćemo naše raspoloženje i naš osmijeh prenijeti i na ljude oko nas. A kada promijenite svoje raspoloženje i kada vratite osmijeh na licu, vi ćete se osjećati bolje, bit ćete bolje raspoloženi i bit ćete spremni za sve ono što vas čeka tijekom dana. Probajte već danas. Nasmijte se nekoliko puta, čak i ako niste dobro raspoloženi. Tada posebno. Probajte stati pred ogledalo i biti dobro raspoloženi. Nasmiješiti se sami sebi. Probajte. I javite mi u komentarima kako je to izgledalo i kako ste se osjećali na kraju dana. I naravno, sjetite se, pretplatite se na naš kanal i slušati još savjeta kako promijeniti vaš život i kako utjecati na vaše zdravlje. Vidimo se s osmijehom.